Kakva godina, kakva luda sezona za splitske bile. Od provalije do Olimpa, od ključa u bravu, ispadanja iz lige, do osvajanja Rabuzinovog sunca. Hajduk je proteklog tjedna nakon 3 godine osvojio trofej, nacionalni kup odigravši u uzvratu protiv odlične Lokomotive u finalu 3-3. U prvoj utakmici bilo je 2-1 za Splićane. Kakav praznik nogometa. U 2 utakmice 9 golova. Pregrš sjajnih akcija, šansi. Tko bi rekao da će nas ovaj naš klubski nogomet opet ostaviti bez daha. Kapa dolje svim akterima, kapa dolje navijačima Hajduka. Okupiran jug Maksimirskog stadiona, gotovo 6000 duša bodrilo je svoju Zagrebu. A i ono možda najvažnije za Lokose, osim Europe koju su ostvarili ovoj sezoni, mogu se pohvaliti da je i njih došlo barem isti broj gledatelja podržati na Maksimirski stadion. Najviše do sada. No Hajduk slavi, Split je opet na nogama. Donosimo još jednom najvažnije kadrove slavlja i impresije aktera finala kupa. Vučko, iskrene čestitke, Vučko. Pa hvala, velika hvala. Prvi trofej kao trener, pomoćni trener. Pa dobro, je. Mislim, ovo je sretan teren, jer 2000. sam ga osvojao ovdje kao igrač. Bio si dobar igrač. Da, ma ne loš, ne loš, ali prije svega bih rekao za ovu utakmicu da je bila fantastična utakmica i mislim da je pobjedio nogomet danas. Je, puno golova, baš dobro. Fantastično. Hvala. Stvarno, fantastična utakmica. I stvarno, nakon cijele ove nevjerojatno teške sezone, za sve nas igrače, puno toga se izdogađalo u klubu, i negativnih i pozitivnih stvari. Mislim da je ovo stvarno kruna i da smo zaslužili završiti ovu tešku godinu sa trofejom. Ova divna publika, ovo je Hajduko zlato. Nevjerovatno, napunili se cijeli jug. Ne znam koliko tu stane, 5, 6, 7 tisuća ljudi. Stvarno nevjerovatno, osjećali smo se kao kod kuće. I oni su bili danas taj naš 12. igrač i dali su nam snage da ne izgubimo i da osvojimo taj kup. Ušli ste u utakmicu dobro i vodili ste 1-0. Što se je dogodilo? Pa nakon vodstva 1-0 nesvjesno smo se možda povukli. Nakon toga je Hajduk imao par šansi. U 45. minuti desi se takav gol kakav se desi i nakon toga dosta smo se teško dizali. Hajduk je zabio za 2-1, čak smo izjednačili, tu smo mislili da ih stvarno imamo i na kraju stvarno Hajduk u oba dvije utakmice mislim da je zasluženo osvojio ovaj kup. Maloča, moram ti reći, podigo si pekar. A jesam, evo, stvarno sam najsretniji čovjek na svijetu. Stvarno sam, evo, što se rekao, najsretniji čovjek na svijetu. Evo, pogledajte ove ljude koji su došli. Evo, ne znam, san svakoga Hajdukovca. Ovo je tvoj grad. A je, eto, odrastao sam ovdje, ali nogometni put me odveo u Hajduk. Otac mi je Hajdukovac, cijeli život navijam za Hajduk. Evo, mislim da je ovo san svih da osvojimo, a pogotovo da podignete. Konačno predsjednika ovako da vidimo sa jednim trofejom. Je, vesela, nasmijano, jel? Jeste to mislili? A šta ovo znači Hajduku ovaj trofej? Puno. Mnogi su nas otpisivali na početku sezone i govorili o nekakvoj borbi za opstanak i tako dalje, ali evo, pokazali smo da možemo. Svaka čast momcima, utakmica je bila izvanredna, atmosfera, ambijent, naši navijači. Što treba vidjeti sa sve? A je, super je bilo, stvarno, prezadovoljni smo sa svim, vidite i sami atmosfere na najvećem mogućem nivou. Torcida je onako kakva je uvijek bila, najbolja i drago nam je da smo oni su nas spasili kluba, mi smo im omogućili ovaj trofej i nadam se da će u narednom periodu biti puno trofeja i da ćemo biti puno slavni. Hajduk je najveći klub. Reci mi, je li tvoj navijač za Hajduk? Čuo sam nešto o tome. A moraju navijat sad, nemaju šta drugo, nemaju izbora, moraju da navijaju za Hajduk. Zadovoljan i sretan zbog navijača koji neću ni govoriti šta znači, šta jesu za Hajduk. Doći ovdje u ovakvom broju, mislim da to samo mali broj klubova na svijetu može imati. Da je pobjedila bolja momčad u obe utakmice. Mislim da je Hajduk bio bolji. Počestitam Hajdukovim navijačima koji su još jedan put pokazali da su čudo. I meni ko sportskom djelatniku ili čovjeku koji je 40 i nešto godina u nogometu, nije mi jasno da jedan grad ko Hajduk živi u ovakvoj situaciji i u ovakvoj neimaštini. Ali onda valjda kad je bilo, onda su hapali sa svih strana i sad su došli u situaciju da nemaju, ali žao mi je, hrvatski nogomet treba pravi Hajduk i ljude da ga vode, oni koji razumiju nogomet. Mogu odgovoriti vrlo kratko. Lokomotiva je završila druga u ovom prvenstvu.
koja ajmo reći jedan realni pokazatelj odnosa kvalitete. I mi smo njih nadigrali u obe utakmice. I zasluženo pobjedili. Evo ja sam ponosan na to.